mjere kojima ćemo korigirati one slabe točke u provedbi dosadašnjih zapovjedi koje smo uočili. To su dvije točke, dakle, koje su prijeteće za zdravlje naših ljudi. Jedna je što su se takva organizirana druženja počela premiješati, da tako kažem, izvan naše županije. Bilo u Herceg-Bosansku županiju, bilo u Hercegovačko-Neretvansku. Uvjereni smo da nije razlog to što je po zapovjednom na snazi u tim županijama dopušten nešto veći broj ljudi u zatvorenom prostoru, to je 50. Dakle, da to nije glavni motiv, nego li što u tim županijama se dovoljno ne provode te mjere, odnosno nadzor na tim mjerima, pa su ta druženja uglavnom mnogo veća, sa mnogo većim brojem nazočnih ljudi. Ti se ljudi vraćaju u našu županiju i potencijalno unose virus koji se nekontrolirano počinje širiti u našoj županiji. I druga slaba točka je u okviru naših službi, naše nadležnosti, naše operativnosti, da tako kažem, selektivna primjena zapovjedi koje smo donijeli. Tako da svi znamo da su neki pružatelji usluga u našoj županiji zatvorili svoje salune, odnosno prostore u kojima se organiziraju takve proslave, jer su procijenili oni ili organizatori takvih druženja da se to ne isplati i čekaju neka nova vremena. Paralelno s tim, isto u našoj županiji, neometano se organiziraju takve proslave ili se ne poštuje radno vrijeme propisano našim zapovjedima. Operativni timovi koji su bili općinski, odnosno gradski, zaduženi nadzirati provedbu naših zapovjedi i imali su izričitu zapovjed da primjenjuju najstrože mjere, to je zatvaranje objekata koji krše, privremeno zatvaranje objekata koji krše zapovjed. Očito nisu do kraja odradili svoj posao. Bili su dužni svi oni stožeru civilne zaštite, županijskom stožeru, svakodnevno dostavljati izvješće. Ta izvješća nismo dobivali, tek na urgenciju načelnika stožera iz jednog dijela općinskih operativnih timova smo dobili izvješće, a iz nekih nismo nikako. Pa smo procijenili da nema potrebe više formalno imati takve timove. Ukidanjem zapovjedi koji smo uspostavili te operativne timove, oni se raspuštaju što se tiče dakle, nas kao stožera, inače uvijek se mogu uprava civilne zaštite i općinska inspekcija organizirati, udruživati, surađivati kako god žele u skladu sa zakonom, nego smo donijeli ovu zapovjed i svu odgovornost za provođenje nove zapovjedi preuzima Županijska uprava civilne zaštite. Naravno, u suradnji Županijska uprava inspekcijskih poslova, naravno, u suradnji sa Ministarstvom unutarnjih poslova, odnosno civilnom zaštitom. U čemu je razlika? Dakle, u ovoj zapovjedi, kao što ste čuli, maksimalan broj dopuštenih je 50 ljudi na takvim druženjima. Znači, time se izjednačavamo sa maksimalno dopuštenim brojem ljudi na zabavama u susjednim županijama, da ne bi onima koji rade izvan naše županije organiziraju takva druženja, mogao biti alibi taj broj, sami goli broj, dakle nešto drugo poslije. Broj izjednačavamo, ali, kao što rekoh, Uprava za inspekcijske poslove preuzima svu odgovornost i već ovaj vikend, ako uočimo da je bilo sličnih propusta, kakvi su do sada bili, imat ćemo stožer izvanrednu sjednicu u utorak, na kojoj ćemo
donijeti neke mjere koje će se ticati sankcije odgovornih za eventualne propuste koji su na. Gospodine Čošiću, ovo što ste sad kazali pokazuje jednostavno da institucije ne funkcioniraju, znači da vi međusobno ne funkcionirate. Znači li to da jednostavno oni nemaju povjerenja u vas ili ljudi ne žele raditi? Čija je tu odgovornost? Evo, samo da. Ja sam jasno kazao kako smo donijeli mjere koje su činile, imaju svoje učinak, koje su dovele do kontinuiranog pada broja zaraženih u našoj županiji. To ako smo kazali da postoji iznimka ili neki, ajmo reći, otoci do kojih nije došla ta mjera, poduzimamo nove mjere i uvešćemo reda i na te otoke. Ništa, evo ja sam samo htjela dopuniti, ja sam htjela ovo isto reći, ne znači ako smo transparentni i rekli da smo uočili probleme, da zakon evidentno za sve nije isti, pa neki mogu da nastave da rade bez sankcija, a drugi ne mogu. Upravo vam želimo objasniti da smo detektirali te slučajeve i da radimo na tome da se to više ne bi događalo. Ne radi se tu o povjerenju, to se radi o jasnom zakonu i o kršiteljima, onima koji zakone provode. I ti takvi, evo po riječima premijera, ukoliko se taj trend nastavi idući vikend, bit će predmetom određenih sankcija. Znači mi kao sustav funkcioniramo. To govori situacija pada broja oboljelih. Naš trend, znači naše mjere nisu bile uzaludne. Ali ono što je veći problem je to da su neki van zakona. I upravo to je naš primarni problem. Drugi je naš problem, što određene institucije u našim susjednim županijama ignoriraju stanje. Dok mi bilježimo pad, oni bilježe rast. A šta se događa u međuvremenu? Svadbe se sele iz naše županije u HNŽ i u Herceg-Bosansku županiju. Sad ja vas pitam normalno, to nije. Da li će nama isti ti pacijenti doći iz tih županija kao da se zarazili u našoj županiji? Doći će. Zašto tamo, zašto oni mogu prevesti svatove u susjednu županiju? Tu je pitanje. Ne trebate tražiti odgovore u ovoj županiji. Molim vas, tražite im susjedni. Zašto smo mi prevozili svatove iz susjedne županije Herceg-Bosanske? Nismo, to je se počelo raditi, međutim je se reagiralo. Isto kao što je se počelo događati da mi imamo te neke otočiće na kojih inspekcija ne dolazi. Mi smo sve uradili da inspekcija dođe. Međutim, jedan dio inspekcije ovdje evidentno ne radi svoj posao. I ako se taj trend nastavi, čuli ste premijera šta će se dalje događati. Ali ja ovaj put koristim samo da apeliram kao liječnik, kao doktor, zbog javnog zdravstva, da naše okolne županije koje primaju svatove, bilježe skokove, postaju oni žarište kao što smo mi postali žarište. A i dio njihovih slučajeva se prelijeva nam. Da prestanu ignorirati takve stvari zarad nekih viših ciljeva. Jer više cilja od zdravlja ljudi nema. I jasno je da je normalno da se određeni vlasnici salona bune i da kažu, doktorica, kako to vi nas upropaštavate, oni idu u HNŽ ili Herceg-Bosansku ili u petu županiju i tamo to provode. Ja sam ih adresirala. Ne tražite odgovore u ovoj županiji zašto bježe odavde. Tražite odgovore u županijama zašto tamo dolaze. Recite mi još, ako se... Ima li još neko? Mogu li ja postaviti još jedno pitanje? Ovako, ako se osobe mogu kažnjavati, tko kažnjava inspekciju koja ne radi svoj posao? Dakle, mi smo imali izvješće županijske inspekcijske uprave u kojoj je jasno pobrojano gdje je vršena, u koliko objekata inspekcijski nadzor i koje su mjere prekršajne izvršene. Te se mjere uglavnom svode, i to je razlog županijske uprave za inspekcijske poslove,
svode se na prekršaje zbog nepoštivanja radnog vremena i tim je i pravnim subjektima i vlasnicima izrečena ta mjera, prekršajna mjera u određenom financijskom iznosu. Rekao sam da operativni timovi nisu nas izvještavali, onda pretpostavljam da nisu ni dovoljno ažurno radili, jer imamo u županiji nekoliko adresa gdje se kontinuirano ponavlja kršenje zapovjedi stožera. Zato smo raspustili te timove i svu odgovornost prebacili na upravu za inspekcijske poslove županijsku upravu, koja će, zapovjed stupa na snagu već danas, koja će nastaviti kontrolirati s naglaskom na ove adrese u kojima do sad nismo zadovoljni stanjem i ponašanjem. I izričito smo im kazali, nema opomena, nema prekršajnih financijskih sankcija, nego zatvaranje objekata koji krše mjere stožera.